Za početak ću pročitati jednu pjesmu koja će u biti na neki način predstaviti nekakav moj životni opus. U meni usađeni, prožeti krvi, neodvojivi geni, lovore, muke i kalvarije, naslijedilo je vrijeme. Zadojena ljubavlju, izmoljena od Gospe, preporučena svetom Anti, kći sam, Hercegovačka, naviknuta na bure, goli kamen i sušne godine, otvrdla, ponosna, prkosno svoja, nesalomljiva, a krhka žena. Toplina sunca, nježnost behara, bistroća Neretve, slad smokve i grozda u meni se toča. Srce mi izgara, dušom se borim, ljubav na oltaru čuvam. I tako isto dicu svoju bojim, jer molim, molim i volim. Iz svog opusa bi izdvojila jedan roman, ne znam jeste ga imali prilike čuti, ja sam ga evo, predstavljala ranijih godina na Širokom Brijegu, mislim da se još uvijek može dobiti u klancu, u ognjištima. Riječ je o romanu Od pranje do pranje. Glavna junakinja romana je Anica Škrogo, Širokobriježanka. Anica je svojom životnom sagom, svojom obiteljskom pričom, znači svojim životopisom, kako je ona rekla, tako je i dobila knjiga naziv, Od pranje do pranje. Ona misli na period od Franje Josipa do Franje Tuđmana. Znači, kroz tu obitelj, kroz njenu obiteljsku sagu, ja sam ispričala stvaranje države. Ono što jedna žena može u svim tim otežavajućim okolnostima, primjerice, ona je kao djevojčica od 14 godina otišla prvi put u Slavoniju kada su išla gladna djeca sa fradidakom. Poslije toga se događaju još dva egzodusa, još dva puta je preseljavala u Slavoniju da bi sačuvali živu glavu, da bi preživjeli. Bila je u zatvoru u Zenici. Rodila je 5 sinova, od koja su 3 poginula u ratu, odnosno jedan od njih je Vinko Škrogo Škripar, koji je ubijen na Širokom Brijegu. Njezin suprug je isto bio sudionik Blajburga križnog puta. Ona je nakon svega odslužila nekoliko godina u Zenici. Njeno čitavo selo je preseljavano. Vi vjerovatno iz svojih obitelji imate jako puno poveznica sa tim događajima. I htjela sam evo čisto napomenuti jednu takvu ženu. Znači, okolnosti su bile takve da je ona u svemu tome, kroz svoju nježnost, ali nada sve ljubav, pokazala snagu. Nikada nisu bila dobra vremena, uvijek je bilo teško, iz ovih ili onih razloga, ali žene su bile te koje su nekako bili pokretači. Što se dogodilo u pandemiji? Ko se prvi organizirao? Žene su počele šiti maske. Bilo koji mali detalj. Znači, ja ću vam sada pročitati jedan sažetak koji sam ja onako iz svog iskustva, iz svog opusa, iz susreta je sa svim okolnosti koje su u mene vodile kroz život nekako prepoznala i evo želim vam ga prenijeti da probudite to u sebi. Vjekoslav Klajić, povjesničar i pisac, pred početak Prvog svjetskog rata napisao je 10 svojevrsnih smjernica hrvatskome narodu. I danas, nakon 100 godina, još uvijek su aktualne i značajne za razmatrati. Neću vam ih ponavljati, nego ću ih načelno prilagoditi obrazu hrvatske žene. Pa neka ih ili zarumeni ili nasmiješi. Hrvatska žena treba govoriti hrvatski. Hrvati imaju divan i bogat hrvatski jezik. Svoj identitet njegujemo njegujući jezik i u svakom području djelovanja dužni smo pravilno govoriti i pisati hrvatski. I naše obitelji koje su se raselile diljem svijeta ostaće u svom identitetu hrvatske obitelji samo ako prenose i uče svoje potomke hrvatskom jeziku. Isto tako, mnogi pod utjecajem totalitarnog komunističkog režima živeći u sredinama gdje je nametnut takozvani srpsko-hrvatski jezik, trebaju se truditi i ispravljati sami sebe, a i druge. Nije sramota pogriješiti, ali jeste ignorirati. Samo svojim osobnim primjerom zalaganja možemo očekivati boljitak. Po jeziku se zna da si Hrvat, a mi Hrvatice dužni smo biti učiteljice i našoj djeci i našim bližnjima. Hrvatska žena treba raditi. Rad koristi i tijelu i duši. Ali ako ga radimo sa žarom i oduševljenjem, višestruko urodi plodom. Ustrajnost donosi rezultate.
Možda je najbolji savjet onaj koji kaže kada se umorimo tjelesnim radom, potrebno je odmoriti radeći glavom. Ako nas je umorio duševni rad, trebamo se prihvatiti rada i rukama i nogama. Tromost, danguba, besposlica dovode do bezvoljnosti i iz tog grijeha razvijaju se poroci, zle misli kao i zli sni. Jer kada se umorimo tvrdo i spavamo, a ni pogane misli ne dolaze, rado ćeš smiriti svoje strasti. Jer kada si obuzet radom, nisi sposoban ni za što drugo. A ne trebam na kraju ni reći da je najslađi kruh koji si priredio u svom znoju. Kada me moje kćeri pitaju koji je najbolji i najljepši rad, kao majka odgovorim, najljepši onaj rad koji voliš, najbolji plaćen onaj u kojem uživaš, a najlakši onaj koji donosi dobro i drugima. Hrvatska žena treba štedjeti. Najbolju ćemo poruku možda dobiti iz poslovica: ko ne zna štedjeti, brzo ćemo nestati. Ili: što je ruha, na njemu je, a što je kruha, u njemu je. Ili: što dobijemo, to zapijemo. Ili: uradiše svega više, uštediše još više. Štedjeti je slast. Ali kao i u svemu, treba znati mjeru, pa i u ovom slučaju treba paziti da od štediše ne postaneš škrtac. Sjetite se kako su znale ušparati one žene koje nisu ni imale svoja primanja, ali su uvijek imale crni fond. Posebno se ovo odnosi na žene da se kane svake gizde i raskoši, jer štedljiva žena je vjerna, ljuba i dobra majka. Niti jedan program, niti projekat ne može opstati bez ova dva načela, pa i hrvatski narod podržat će se tek onda kad nauči raditi i štedjeti. Na nama je ženama opet da budemo primjer. Hrvatska žena treba biti umjerena i trijezna. Umjerenost u svemu, a naročito u jelu i piću, je odlika razumnog čovjeka. Neumjernost kod jela i pila zametak je mnogom zlu i poroku. Dobro kaže narodna poslovica: pijemo s naši, mili djeveri. Neumjerno jelo škodi i tijelu i duši. Tijelo slabi i čini ga tromim, a svakako nesposobnim za ustrajni rad. Budimo umjereni i trijezni, pa će koji put otkidajmo od usta postojeći za dobro drugih. Drage moje, nemojte umjereno smiješati sa dijetama. To su već korektivne mjere. Grubo savjetuje zanimljiva poslovica za mršavljenje: izvadi prednje noge iz korita. Zar žena nije divna kad se u nju ugleda? Hrvatska žena treba čuvati zdravlje. Umjereno i trijezno življenje koristi uvelike i zdravlju, ali to nije dosta. Zdravlje je najveće blago, a prema blagu se treba odnositi domaćinski. Otkloni što smeta, koristi ono što jača, u sve blagodati koje daje priroda potrebno je samo čuvati. Čuvajmo i sebe i druge. Hrvatska žena treba poticati sinove da se žene. Čovjek je društveno biće. Ima zgodna poslovica koja kaže: čovjek bez žene, glava bez tijela. A žena bez čovjeka, tijelo bez glave. Ili: čovjek je sam kao duh posjećen. Pa još dodaje: ni u raju nije dobro samo. Govore kako su teška vremena i da je teško mladima da osnuju obitelj, a ja kažem da je svako vrijeme imao svoju težinu, a ludvo je uvijek lakše. Obitelj je snaga domovine, ali ako ne bude Hrvata, neće biti Hrvatske. Hrvatska žena treba učiti i napredovati. Stalno. Najjača sila je znanje. I sve možeš izgubiti u životu, sve što imaš, ali znanje nikada. Ali ne samo da treba učiti iz knjiga, važno je učiti iz knjige života. Treba učiti ne samo za nauk i napredak, nego i za posvećene običaje i krepost predaka. Treba učiti i od marljiva tuđina. U svakoj prilici učiti. Jer glavna hrana za mozak je učenje, a stara narodna riječ kaže: bolje je umjeti nego imati. Ja sam ovu poslovicu naučila još kao dijete od svoje bake, baš ovdje na Širokom Brijegu. Hrvatska žena treba biti svoja. Citirat ću: neka bude potpun sklad između misli, osjećaja i volje tvoje. Jer samo tako ćeš biti skladan, čitak čovjek. Samo tako ćeš biti svoj, a ničiji drugi. Samo tako ćeš biti pravi značaj. Budi svoj i značajan. Nikome na volju, nikome na ljubav ne skreni s puta koji si jednom odabrao i koji si pošao. Ne gledaj ni lijevo ni desno, već uvijek ravno predase. Ne daj se odvratiti s puta istine, poštenja
i ljepote ni milom ni silom, ni mitom ni prijetnjom, radi onako kako ti skladno nalažu pamet, srce i volja tvoja. Pa neka se sav svijet drma i ruši naoko tebe, ti stoj neustrašivo spred ruševine koje su se nagomilale oko tebe, pa prijete da te pokopaju. Budi svoj i vrši nada sve svoju dužnost. Vrši dužnost, makar i tegovna bila. Vrši svoju dužnost prema bližnjem, prema domovini i narodu, prema vlasti i državi. Vršeći svoju dužnost, ne traži i ne očekuj ni pohvale ni nagrade. Najljepšom i najvećom nagradom neka ti bude živa svijest da si svoju dužnost ispunio. Daj Bogu što je Božije i caru što je carevo, ali traži i brani uporno svoje sveto pravo. Hrvatska žena treba pomagati Hrvatu. Tko ne priznaje brata za brata, priznaće tuđina za gospodara. Pod geslom svojeg svome pomažući Hrvatu, ne pitajući da li je iz Zagorja ili iz Primorja, iz Dalmacije, Istre, iz Bosne i Hercegovine ili Slavonije, pomažeš domovini. Oslobodimo se teške rak rane, zavisti i nesloge, pomozimo ne samo Hrvata, nego i sve što je hrvatsko. Podupiruj hrvatsku knjigu, hrvatsko slikarstvo i kaparstvo, hrvatsku pjesmu i glazbu, hrvatske družine i zborove. Pomaži svemu što promiče napredak, čast, sreću i slavu hrvatskog naroda i domovine. I na kraju, hrvatska žena treba osjećati domovinu. Nedavno sam na jednoj svadbi ostala zatečena kada je glazbena grupa na početku pozvala nazočne da ustanu pozdraviti obje himne. Pjesma o Hercegovini je samo jedna lijepa pjesma, ali je Kukavić je jaje u gnijezdu. Hrvati imaju samo jednu himnu i molim vas svojim primjerom učite i ove mlade koji zbunjeno pogledavaju oko sebe na svadbama dok stoje. Drugi primjer je na jednom kulturnom događaju kada je voditelj rekao da Hrvati u Bosni i Hercegovini vole podjednako svoje domovine. Bosna i Hercegovina je naša država koju volimo i koju živimo poštujući zakone, a domovina je samo jedna za nas Hrvate bez obzira u kojim državotvornim granicama živimo. Kaže do duše narodna poslovica, umilja to janje dvije majke sisa, ali da ih ljubi i za njih živi, tog poslovica ne kaže. Tko danas tvrdi da ima dvije domovine, taj naprosto laže. Takvi dvonožac nema ni jedne domovine, već mu je domovina svagdje gdje dobro i lagodno živi. Za svoju domovinu Hrvatsku živi i radi, hrvatski sin, hrvatska žena, da ti bude velika, slobodna, slavna i sretna.